Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Anton Oršulić, Vijesti dana. Rudari u Zenici traže zarađene naknade. ArcelorMittal odustao od slanja radnika na čekanje. Akcija sipe u Sarajevu i istočnom Sarajevu. Nameti odvjetnici, javni bilježnici i vijećnik u novom gradu Sarajevu. Zelenski poručio, isporuka F-16 u Ukrajini bit će signal da će Rusija izgubiti. I dalje oprečne informacije tko kontrolira Bahmut. U Federaciji Bosne i Hercegovine dan žalosti zbog obljetnice zločina na Tuzlanskoj kapiji. U Bradini obilježavanje stradanja Srba. Postupajući tužitelj tužiteljstva kantona Sarajevo predložio je Općinskom sudu u Sarajevu određivanje jednomjesečnog pritvora osumnjičenom Abdulahu Skaki. Pritvor bivšem gradonačelniku Sarajeva i veleposlaniku Bosne i Hercegovine u Kataru predložen je zbog opasnosti od bjegstva, te da bi tijekom boravka na slobodi mogao utjecati na svjedoke i prikriti dokaze. Skaka je pod istragom zbog nezakonitog zapošljavanja 4 savjetnika i nezakonitog trošenja novca iz proračuna grada. Tereti se i za davanje dara u vezi s izborom predsjedatelja gradskog vijeća, a sve kako Bogić Bogićević ne bi mogao biti izabran za gradonačelnika Sarajeva. Među osumnjičenima u velikoj akciji SIPE koja se provodi na području Sarajeva i istočnog Sarajeva su odvjetnici, javni bilježnici i vijećnik u općinskom vijeću Novi grad Sarajevo, potvrdila je glasnogovornica kantonalnog tužiteljstva Azra Bavčić. Iz SIPE ranije priopćeno da pripadnici ove agencije vrše pretrese poslovnih i stambenih objekata te pokretnih stvari na više lokacija na području Sarajeva i istočnog Sarajeva u okviru akcije Square na razotkrivanju organiziranog kriminala i drugih kaznenih djela. Određen je pritvor za 7 od 9 osoba uhićenih u akciji Sistem 2023. zbog sumnje za iskorištavanje djece za pornografiju, potvrđeno je iz Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske. Ministar unutarnjih poslova Siniša Karan izjavio je da je riječ o prijestupnicima koji koriste djecu i maloljetnike za dječju pornografiju, što sve mora zabrinuti, a policija maksimalno pojačati aktivnosti protiv ovakvih osoba. Uhićeni su i zarađivali od tih materijala, rekao je Karan. Kantonalni sud u Sarajevu potvrdio optužnicu tužiteljstva kantona Sarajevo protiv Neire Ibrović zbog kaznenog djela porezna utaja. Neira Ibrović se tereti da je od 2017. do 2019. godine u svojstvu ravnateljice jednog gospodarskog društva lažno prikazivala stvarni promet kroz fiskalne kase. Točnije tereti se da je promet umanjivala i na osnovu toga pravila lažne porezne prijave te plaćala manji porez nego što je trebalo. Na taj način utajila je porez u iznosu višem od 800.000 maraka. Tužba bivših čelnih ljudi MUP-a Republike Srpske protiv Davora Dragičevića, oca ubijenog Davida, povučena je danas na ročištu u Osnovnom sudu Banja Luka. Tužbu su zbog klevete podnijeli bivši ministar unutarnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, nekadašnji načelnik uprave za organizirani kriminal Darko Ilić i bivši ravnatelj policije, sada ravnatelj SIPE, Darko Čulum. Nitko od njih trojice nije se danas pojavio na ročištu, zbog čega je sud donio rješenje da se tužba smatra povučenom. Davor Dragičević i njegov branitelj kazali su da je ovakav ishod bio jedini moguć. Postupak se upropastio unaprijed tom izjavom i naravno onda postoji sumnja da je to neko uradio namjerno da bi se spriječilo otkrivanje izvršioca. Takav zaključak je izveo i Davor i to je dakle potpuno jasno, logično zaključivanje i nešto što ne može da bude kleveta. Smatram da po okončanju ovog sramnog postupka, naravno presuda će biti sigurno oslobađajuća kao i sve jedna do sad koja je vođena ovdje u entitetu RS protiv mene, majke Suzane i grupe Pravda za Davida, pošto je svima jasno da mi nismo nikakav zločin počinili, da smo mi samo tražili, dan danas tražimo, da se istraži ubistvo i ko stoji iza ubica mog sina Davida. Menadžment tvrtke ArcelorMittal Zenica najavio je mogućnost slanja 2000 radnika na čekanje tijekom lipnja.
Tim povodom sindikat tvrtke poduzeo je niz aktivnosti da se radnici ne šalju na čekanje. A na tiskovnoj konferenciji sindikata ArcelorMittala priopćili su rezultate pregovora s menadžmentom tvrtke, iz kojeg se nisu oglašavali o pitanju trenutačne situacije. Detalje ima kolega Harun Bošnjak. Odmah na početku da kažem da radnici kompanije ArcelorMittal Zenica, njih 2000, kako je bilo najavljeno, neće ići na prinudno čekanje posla. To je rezultat posljednjih pregovora između sindikata i kompanije, a potvrđeno je to na današnjoj pres konferenciji sindikata kompanije ArcelorMittal sa Savezom samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Dakle, možemo reći, dobra je vijest za sve radnike kompanije ArcelorMittal, neće biti čekanja, ali su predstavnici sindikata, kompanije i menadžmenta pronašli određena rješenja za novo nastalu situaciju, a koja su rješenja poslušajmo u narednim izjavama. Rješenje se našlo u tome da radnici koji nisu koristili godišnji odmor i koji imaju od prošle godine da prvi dio iskoristi u ovoj godini, a kolege koje su već iskoristile prvi dio godišnjeg da koriste sad u ovom periodu tih nekih 20 dana da izađemo kao iz te novo nastale krize. Drastična je razlika, vi za vrijeme godišnjeg odmora imate pravo na naknadu plate, u visini plate kao da bi radili, a za vrijeme čekanja imate nekih 660 maraka, što je drastična razlika. Prosječna plata u ArcelorMittalu je nekih 1500 maraka, znači otprilike je jasno koliki bi to pad u primanjima bio. Pogotovo u situaciji kada bilježimo drastičan rast troškova života. Niko od nas neće nikada na bilo koji način prihvatiti odrednicu čekanja i niko od nas, dakle, na bilo koji način ne može smatrati da sve ono što smo svojim znojem zaradili u Mittalu i što je stvorilo, dakle, sve ove bonuse, sve ove dobitke i sve ostale stvari, da se sada treba naprasno odjednom preko leđa radnika prelomiti. Ponovit ću, dakle, neće biti čekanja u kompaniji ArcelorMittal Zenica, kako je bilo najavljeno da će 2000 radnika ići na prinudno čekanje zbog teške financijske situacije trenutno u kompaniji, slabe prodaje željeza na međunarodnim tržištima, a kako su kazali sindikata, pomalo je nelogično da prije mjesec dana je određen broj menadžera i direktora departmenta nagrađeno jubilarnim nagradama zbog dobrog poslovanja, a nepun mjesec kasnije iz kompanije su najavili da je kriza i da moraju slati radnike na čekanje. Isto tako i sindikata su kazali da se sve ovo dešava indikativno u vrijeme pregovora o novom kolektivnom ugovoru u ovoj kompaniji koji ističe 31. maja ove godine, a još uvijek nisu počeli zvanični pregovor između sindikata i menadžmenta ArcelorMittala o novom kolektivnom ugovoru. Toliko za sada iz Zenice. Hvala Harune. Zenički rudari ponovno održavaju jednosatne štrajkove upozorenja zbog neisplaćenih plaća. Račun poduzeća je blokiran, ovoga puta zbog potraživanja poljske tvrtke, naime kupovina mašine u vrijednosti većoj od 2,5 milijuna maraka. Štrajk upozorenja je održan i danas, a ako ne budu ispunjeni zahtjevi, u drugoj smjeni počet će opći štrajk. Rudari će uskoro saopćiti svoju odluku. Kijevska vojna uprava priopćila je da je protuzračna obrana glavnog grada u cijelosti odbila još jedan masovni napad ruskih bespilotnih letjelica, 12. u svibnju. I dalje su oprečne informacije tko kontrolira Bahmut. Najviši ukrajinski vojni čelnici tvrde kako bitka za Bahmut nije gotova, unatoč ruskim tvrdnjama da su zauzeli ovaj grad. Ruska plaćenička grupa Wagner počela je povlačiti svoje snage iz ukrajinskog grada Bahmuta i tamošnje položaje predavati regularnim ruskim trupama, rekao je njen osnivač Evgenij Prigožin. Povlačimo jedinice iz Bahmuta. Od danas u 5 ujutro 25. maja do 1. juna većina jedinica će se rasporediti u pozadinske kampove. Predajemo naše položaje vojsci. Prema podacima sigurnosnih službi Sjedinjenih Američkih Država, u Bahmutu je poginulo oko 20.000 ruskih vojnika, od kojih je više od 10.000 pripadnika grupe Wagner. Ta procjena u velikoj mjeri odgovara onome što smo vas nedavno izvijestili gotovo precizno. Napomenuo bih da je to bilo prije nekoliko sedmica. Tako se vjerovatno u danima koji su uslijedili taj broj žrtava povećavao. Norveška će podržati programe obuke ukrajinskih pilota na borbenim avionima F-16, izjavio je norveški ministar odbrane.
Američki predsjednik Joe Biden u petak je podržao programe obuke ukrajinskih vojnika na pilotima F-16, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski dao je riječ Bidenu da avioni neće biti korišteni za napad na ruski teritorij. Činimo sve što možemo da smanjimo vrijeme za rezultate za pojavu novih i moćnih aviona sa ukrajinskim pilotima na ukrajinskom nebu. Jasno je da će nam ovaj globalni korak omogućiti da proširimo naše odbrambene sposobnosti. Prvi ukrajinski F-16 će biti jedan od najjačih signala iz svijeta koji će Rusija izgubiti samo zbog sopstvene agresije, te će postati sve slabija i izolovanije. SAD je saopštio da će prodati Ukrajini napredne raketne sisteme zemlja-zrak u vrijednosti $285 miliona kako bi osnažile ukrajinsku protuzračnu odbranu. State Department je odobrio prodaju o kojoj je obavješten američki kongres koji treba dati svoj pristanak. Veliki požar zahvatio je zgradu u blizini glavnog kolodvora u Sidneju. Vlasti su priopćile da se zgrada počela urušavati, a plamen se proširio na obližnje stanove. Iznad grada se diže gusti dim. Vatrogasne i spasiteljske ekipe su na mjestu događaja. Još nije poznato ili netko bio u zgradi. Za sada nema izvješća o ozlijeđenima. Pregovori o formiranju vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu bit će nastavljeni danas. Za stol će predstavnici HDZ-a Bosne i Hercegovine i HDZ-a 1990. Konačan dogovor očekuje se u petak. Detalje ima kolegica Ivana Vidmar. Da, za danas je najavljen nastavak razgovora oko formiranja vlasti u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Najavljena su dva sastanka i to između HDZ-a Bosne i Hercegovine i Hrvatske republikanske stranke, a potom i između HDZ-a Bosne i Hercegovine i HDZ-a 1990. Do danas ono što su se iz HRS-a izjašnjavali jeste da neće dati potporu nikome, dok s druge strane 90-ka ima značajne zahtjeve kad je u pitanju raspodjela vlasti. Prema dosadašnjim sastancima, do sada ih je bilo dva, dakle prvo je održan sastanak sa koalicijom SDP, DF i NIP, a potom i sa SDA, dakle sastanke održao HDZ. Ne mogu se donijeti nikakvi konkretni zaključci. Neki analitičari nagađaju da bi se moglo ostvariti ono što se dogodilo u županiji Središnja Bosna, odnosno da u vlasti budu HDZ i SDA, dok drugi smatraju da je realnija opcija da se ostvari onaj scenarij iz Zeničko-Dobojske županije, odnosno da u vlasti budu HDZ i DF i to naravno uz koaliciju SDP i NIP ovdje u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. No kako god da se računa, uvijek fali jedna ili dvije ruke, tako da svakako se do sutra najranije neće znati ništa konkretno i ništa detaljno, budući da su nam već iz svih stranaka najavili da bi petak, dakle sutra, bili ti finalni konačni dogovori i da bi se tada trebalo već sve znati, a ako se to ostvari, onda bi Hercegovačko-neretvanska županija već sljedećega tjedna mogla imati i trebala imati novu izvršnu vlast. Međutim, samo je jedna stvar oko koje su sve strane za sada složne, jeste da nova vlast treba i mora biti osvježena i pomlađena. Hoće li se ostvariti te najave, hoćemo li uistinu imati vlast već sljedećega tjedna, trebali bismo znati naravno uskoro. A koji će ishodi biti današnjih sastanaka između HDZ-a, HRS-a i HDZ-a i HDZ-a 90-ke, znaćemo do sljedećih informativnih emisija. Za ovo uključenje toliko iz Mostara. Bila je to kolegica Ivana Vidmar. Samostalni sindikat Zavisnog društva Rudnice mrkog uglja Zenica, koji je od ponedjeljka svakodnevno održavao jednosatni štrajk upozorenja zbog nepoštivanja kolektivnog ugovora, na proširenoj sjednici donio je odluku o stavljanju izvan snage odluke o stupanju u generalni štrajk, potvrdio je predsjednik tog sindikata Elvedin Avdić. Odluku su morali staviti izvan snage jer nije zakonski utemeljena. U štrajk su krenuli jer je račun poduzeća blokiran, ovoga puta zbog potraživanja poljske tvrtke na ime kupovine mašine u vrijednosti veće od 2,5 milijuna maraka. Ako rudari ni danas ne siđu u jamu, sindikat će im dati podršku, rečeno je na preskonferenciji. Danas rudari šta odluče u drugoj smjeni, sindikat je ispred njih. I oni ako odluče danas da neće raditi, sindikat će stajati ispred njih i neće raditi dok ne budu plaćene im dnevnice za ovo, ako ne budu radili, ako hoće raditi, džaba bujnu.
U Tuzli se obilježava 25. svibnja u znak sjećanja na datum kada je 1995. godine u eksploziji granate ispaljene s položaja Vojske Republike Srpske ubijena 71, a ranjeno više od 150 osoba. Više informacija donosi naša Maja Nikolić. Od ranih jutarnjih sati traje komemorativno obilježavanje u povodu 25. svibnja kada je 1995. godine dogodila se nezapamćena tragedija u Tuzli kada je od granate ispaljene Ozrena poginula 71 mlada osoba, a više od 200 njih je ranjeno. Jutros je krenulo obilježavanje na samoj Slanoj banji na Aleji mladosti, a evo u ovim trenucima ovdje na kapiji gdje je granata i pala. Kako je zapravo taj dan izgledao 1995. bio isto ovako lijep i sunčan. Školarci su završavali školu, studenti su polagali već ispite jer zbog jeka rata akademska godina se završavala nešto ranije. Taj dan su se dogovarali da navečer iziđu, da se nađu svi ovdje na tradicionalnom mjestu okupljanja kako bi proslavili dan mladosti. Jer kako kažu, nigdje se tako dan mladosti nije slavio kao u Tuzli. Negdje oko 20 sati krenulo je to okupljanje, na stotine mladih je ovdje bilo, a onda u 20 sati i 55 minuta nastao je muk, odnosno jauci, zbog granate ispaljene Ozrena koja, evo kako sam već rekla, ubila 71 mladi život. Jedini osuđeni za ovaj zločin, Novak Đukić, koji je i osuđen na 20 godina zatvora u sudu Bosne i Hercegovine, je na slobodi u Srbiji, a država Bosna i Hercegovina gotovo ništa nije napravila da prema sporazumu koji ima potpisan sa Srbijom zatraži njegovo izručenje. Roditelji kažu da su ogorčeni zbog toga, da nažalost mnogi već gube bitku sa životom, ali da pravdu nisu dočekali. Predlažem da poslušamo izjave. Ne znam ni ja kako da vam objasnim jednostavno. To je nešto što se u Tuzli desilo, što nas Tuzlake boli, a da li je to nekom opet, možda samo na današnji dan, ali već sutra možda ljudi i zaborave na ovo sve. I na kapiju i na čitav rat u Bosni i Hercegovini, što je bio. Ubijena djeca, ubijena mladost, ranjen veliki broj ljudi i kapija ostaje. Šta? Ništa. Kapija nama ostaje sada roditeljima. Evo ovog mezar je ovdje, odnosno Leja. Ostaje nama roditeljima da dođemo tu, iako nas je sada jako malo. Svake godine nas je sve manje i manje. Čak, po mojoj nekoj proceni, čak 70% roditelja nema više ovdje. Treba svakako reći da evo već nekoliko dana mladi ljudi, maturanti, odnosno dolaze prije svečanosti svojih matura ovdje na kapiju, prvo se pokloniti svojoj generaciji, poslati jednu poruku mira i poželjeti da se ovakav zločin više nikada i nikome ne ponovi. Danas je cijeli dan za sve posjetitelje otvoreni memorijalni centar kapija koji se nalazi u samom ovdje središtu grada, a također večeras u 20 sati i 50 minuta najavljeno je veliko okupljanje mladih ljudi kada će se začuti i sirene u onom trenutku kada je granata i pala. Bila je to kolegica Maja Nikolić. U Bradini kod Konjica obilježava se 31 godina od ubojstva 48 srpskih civila. U Bradini je kolegica Sabina Buzaljko. Obilježavanje 31. godišnjice stradanja srpskog stanovništva na Bradini počelo jutros u 10 sati liturgijom u obnovljenoj crkvi Vaznesenja Gospodnjeg, nakon čega je služen pomen za sve žrtve i položeno cvijeće ovdje na spomen obilježje u Bradini. Dakle, riječ je o mjestu Bradina pored Konjica koje je do proteklog rata pretežno bilo naseljeno srpskim stanovništvom. U napadu armije Bosne i Hercegovine, teritorijalne odbrane i HVO-a 25. maja 1990. i druge godine ubijeno je 48 srpskih civila, ostali su odvedeni u logore i protjerani. Kuće ovdje u Bradini su zapaljene i opljačkane, a uništena je i crkva Vaznesenja Gospodnjeg koja je nakon rata i obnovljena. Dakle, današnjem obilježavanju prisustvovali su brojni raseljeni i preživjeli mještani Bradine, a šta su nam oni kazali slušamo u izjavama koje smo zabilježili. Definitivno možemo kazati sa puno povjerenja da je MUP Trebinje podnio
tužilaštvu Bosne i Hercegovine predlog za proglašenje genocida u selu Bradini sa zvaničnim podacima 215 civilnih žrtava, 110 silovanih žena, od tih 215, 11 djece, najmlađe 5 godina, a najstarije 11 godina. Svu sreću i hvala dragom Bogu, članovi moje uže porodice nisu stradali ovdje na taj dan kad se desio strašan zločin, ali šira porodica je, kao što vidite, i šira rodbina zaista postradala. 88 žrtava je tu nevino nastradalih od 25. do 27. maja. Što nam dokazuje ova spomen ploča ovdje. Pored 48 žrtava koje su stradale ovdje tog dana, u logorima su ubijena još 22 mještana Bradine. Pred Haškim tribunalom za zločine na području Konjica osuđeni su Esad Lanđo, Zdravko Mucić i Hazim Delić. Pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine pokrenuto je 39 predmeta za zločine nad srpskim stanovništvom na području Konjičke općine. Za sada iz Bradine toliko. Hvala Sabina. U Velikom amfiteatru Filozofskog fakulteta u Sarajevu u tijeku je komemoracija povodom smrti istaknutog BH književnika Dževada Karahasana. Za svoj rad Karahasan je nagrađen brojnim priznanjima, a jedna od najznačajnijih je Goetheova nagrada za književnost. Rat u Bosni i Hercegovini zatekao ga je na mjestu profesora, kasnije dekana Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu. Predavao je na nekoliko evropskih univerziteta kao gostujući profesor. To bi bilo sve u Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenje.